Ovo je Luka. Više od svega volio je gledati zvijezde. Svaku večer sjedio bi u vrtu i promatrao noćno nebo. Najviše je želio vidjeti pad zvijezde. Ako vidim pad zvijezde, mogu poželjeti želju, govorio je. Ali koliko god čekao, zvijezde nisu padale. Luka je bio strpljiv, ali i pomalo tužan. Odjednom, Luka je čuo šum krila. Velika sova s zlatnim perijem sletjela je na ogradu pored njega. Zdravo, Luka, rekla je sova mirnim glasom. Ja sam Sanja. Vidjela sam te kako svaku noć gledaš nebo. Čekaš pad zvijezde, zar ne? Luka je bio iznenađen. Sova koja govori. Da, uzviknuo je. Ali nikad ih ne vidim. Sanja je kimnula glavom. Znam specijalno mjesto, rekla je. Na vrhu brda, daleko od svjetala grada. Tamo nebo pokazuje svoje najljepše tajne. Želiš li da te povedem? Lukine oči su zasjale. Stvarno? Da, molim te, Sanja je raširila krila, onda idemo, ali moraš biti hrabar i strpljiv. Luka i Sanja krenuli su kroz noćnu šumu prema brdu. Sanja je letjela ispred njega, pokazujući put. Mjesečina je osvjetljavala stazu. Vidiš, Luka, rekla je Sanja dok su hodali, zvijezde uvijek tamo gore sijaju. Ali ponekad moramo mi doći do njih, ne one do nas. Luka je razmišljao o tim mudrim riječima dok su penjali se uzbrdo. Konačno su stigli na vrh brda. Luka je zastao, pogled je bio zapanjujući. Nebo je bilo puno zvijezda, više nego što je ikad vidio. Mliječna staza se protezala kao srebrna rijeka. Super, šapnuo je Luka. Sanja se nasmiješila. Ovdje je nebo najbliže. Sad moramo biti strpljivi i pažljivi. Zvijezde padaju kad ih najmanje očekuješ. Dok su čekali, Sanja je pričala Luki o zvijezdama. Vidiš ono skupljanje zvijezda, pokazala je. To je veliki medvjed. Luka je slušao fascinirano. Sanja je nastavila, zvijezde nas uče strpljenju. One svijetle milijunima godina. Neke stvari vrijede čekanja. Luka je klimnuo. Nije više bio samo zabrinut hoće li vidjeti pad zvijezde, uživao je u trenutku. I onda, baš kad Luka nije očekivao, dogodilo se. Svijetla linija prošla je nebom, pad zvijezde. Tamo, povikao je Luka uzbuđeno. Vidio sam je. Vidio sam. Zvijezda je ostavila trag svjetlosti dok je padala. Sanja je klimnula mudro. Sad možeš poželjeti želju, rekla je. Luka je zatvorio oči i zaželjeo, ali nije rekao što. Neke želje su tajne. Luka i Sanja vratili su se u vrt. Luka je bio najsretniji dječak na svijetu. Hvala ti, Sanja, rekao je. Naučio sam nešto važno. Sanja je nagnula glavu. I što si naučio? Luka se nasmiješio. Naučio sam da ljepote vrijede čekanja. I da je putovanje isto važno kao i cilj. Zvijezde sam uvijek mogao vidjeti, trebao sam samo znati gdje gledati. Sanja je bila ponosna. Luka je postao mudriji. Luka i Sanja naučili su nas važnu lekciju. Lijepe stvari vrijedi čekati, ali još važnije uživajmo u putovanju. Ponekad tražimo čuda daleko, a ona su tu oko nas cijelo vrijeme. Trebamo samo znati gdje gledati. Strpljenje, mudrost i dobar prijatelj može nam pokazati najljepše tajne svijeta, čak i one na zvijezdama.